Dobrodošli. Vrijeme je za kulturu. U selu Petrovići u istraživačko-posjetiteljskom centru Crvena stijena umjetnici, profesori i studenti iz više država regiona, inspirisani tim arheološkim lokalitetom, razmijenili iskustva, znanja i prezentovali umjetničke forme od prirodno bojene vune. Mistično i inspirativno arheološko nalazište Crvena stijena, na kojem je nedavno otkriven 32. kulturni sloj, čije temeljnije istraživanje tek slijedi, kao prisustvo i uloga vune još od neolita, zanimljiva su iskustva za učesnike radionice Paleodizajn. Inspirisani minimalističkim preistorijskim formama od vune, u mirnom ambijentu sela Petrovići, tokom višednevnog procesa, kreirali su različite savremene umjetničke vunene forme. Tako su umjetnici, profesori i studenti, svako na svoj način, ispričali priču o tom arheološkom nalazištu. Ta veza vune i praistorije, jer znamo da je ovca pripitomljena u neolitu, je bila u stvari light motiv ovogodišnje radionice. Mi smo prvog dana odveli naše goste koji nikada nisu bili na Crvenoj stijeni, tamo smo im održali uvodno predavanje i inspirisali smo ih da razmišljaju na koji način se praistorija i upotreba vune u praistoriji može dovesti u vezu sa savremenim dizajnom, a u stvari veza jeste snažna i taj kontinuitet od 150.000 godina od praistorije do dana današnjeg i prisustvo vune kao primarne materije u Crnoj Gori, a i šire, daje odličnu podlogu za kreiranje savremenog dizajna koji je minimalistički kao što je i bio u praistoriji. Znači, negde se taj krug zatvorio i taj minimalizam praistorijski je sada takođe aktuelan. Tradicionalno ovogodišnja kolonija, pored umjetničkog i stvaralačkog, imala je i edukativni predznak. Stručno predavanje o bojenju vune prirodnim bojama imala je Nada Bubanja, savjetnica u Prirodnjačkom muzeju Crne Gore. O keramici, materijalu koji ima veoma značajnu i korisnu primjenu u životu praljudi na lokalitetu Crvena stijena, predavanje je održala umjetnica Ana Miljkovac. Vidim da su kroz razgovor da je svima jako interesantno, što nije čudo jer je to nalazište koje tek kreće se da se arheološki obrađuje. Treba još jedno, po procjenama arheologa, jedno 50 do 150 godina za obradu cijele Crvene stijene. Dakle, a posebno je naravno interesantno što život u Crvenoj stijeni seže duboko u prošlost, u praistoriju. Čula sam, posljednja informacija je da na Crvenoj stijeni nema 31, nego 32, da je otkriveni 32. kulturni sloj. Tako da svim umjetnicima, arheolozima, naučnicima je sigurno krajnje interesantno. Koliko su sami učesnici kao polaznici radionice bili interesantni za vaše predavanje? Šta im je to bilo najzanimljivije? Vjerovatno materijali koji su negdje vezani za Crvenu stijenu, upravo znajući da ću raditi tu radionicu, ja sam izabrala materijale koji su bili u praistoriji korišćeni. To je ugljen kao crtački materijal i glina kao bajerski materijal. Svako je radio u svojoj poetici od naših polaznika, sve je zanimljivo i sve je zastupljeno. Znači, bit će tu prostornih instalacija, upotrebnih predmeta, odevnih predmeta i skulptura od vune i slika od vune. Znači, sve ono što smo u ovom trenutku za ovako kratko vreme mogli da napravimo, napravili smo.
Studenti Fakulteta primijenjene umjetnosti iz Beograda, predvođeni šeficom katedre Ivanom Veljević, bili su posebno nadahnuti. Zanimao ih je proces bojanja vune biljnim bojama i iskustvo stvaranja u prirodi. Farbanje vune tradicionalnom tehnikom bilo je predmet interesovanja i gostiju iz Etnografskog muzeja Etar iz Gabrova u Bugarskoj. Direktorica Svetla Dimitrova i animatorka Elena Minkovska u okviru radionice približili su značaj i primjenu gajtana, vunene pletenice, ravne osnove i zaobljene površine i način izrade tog veza, sastavnog dijela bugarske nošnje, narodne odjeće i nakita. Такива проекти, в които участват и студенти, могат да бъдат много полезни за намиране на общите връзки между изкуствата не само в Черна гора, но и на целия Balkanski poluostrov. Ima li neke razlike u procesu obrade sirove vune, bojanja, pa samog tkanja vune između tradicije u Crnoj Gori и istog procesa u Bugarskoj? Тук специално в боядисването не видяхме някакви разлики. Напротив, ние имаме малко повече естествени материали, които използваме. Например, листа от дюля, с които постигаме розов цвят, или изсушени корени, а не сурови, както е, да кажем, случая при вас. Но в Черна гора има много повече практика и по-добри образци в работата с плъстите. И за нас това беше много важно, да видим повече техники, които се използват при работа с вълната и как се получават различни предмети, които могат да се продават на съвременния човек. Било то като украса на дома, или като дреха дизайнерска, или като връзка с галерии и места, където може да се наблюдава това изкуство. Да, всъщност това, което аз показвам е шиенето с гайтан или везането с гайтан, който всъщност се прави от вълна. Той се прави в нашия музей. Освен това, аз работя и с вълна, с плъсти, правим плъсти. И за мен е важно да видя какво правят тук, за да мога да покажа нещо ново, да науча нещо ново и за при нас. Nekada je vuna bio primarni tekstilni materijal. Međutim, danas su predmeti vune rijetkost. Da li mislite da je povećano to neko, da kažem, primarno interesovanje upravo za vunu, kada pričamo o tekstilnoj industriji и o трендовima? Мисля, че това е добър повод да се мисли как вълната да се върне отново в живота на хората. Защото някакси тя беше изместена от изкуствените материали, но сега има един ренесанс към естественото в живота на хората. Храна, бои, дрехи. И мисля, че вълната има място ново място в живота на хората. А šta ste vi napravili? Kakve predmete? Ние участваме с демонстрации на гайтан. Гайтан е вълнена нишка, с която са украсявали в миналото и са заздравявали дрехите. При нас, в нашия музей го произвеждаме този гайтан. Единственото място в България, където е запазено това производство. Правим различни цветове и от него днес правим различни предмети, като накити, украси на дрехи, на чанти, за да можем да продължим традицията, която е била в продължение на няколко века. Jeste li vi naučili nešto novo? Да, научила съм как тук се боядисва вълната с природни материали, които са по-различни от нашите, защото вие тук имате по-различни растения.
Да, има някои, които са еднакви, но други са по-различни и затова ми е много интересно. To je segment bio najatraktivniji samim polaznicima kolonije? Pa sama Crvena stijena, u stvari sama veza sa praistorijom je veoma zanimljivo i sam projekat Zanimljivi muzeji. Znači ovo je jedan od elemenata projekta Zanimljivi muzeji jer zaista je zanimljivo ovo što se radi i nije stereotip da muzej služi samo za prolazak od vitrine do vitrine i da je muzej mrtva institucija, naprotiv, stavljanje u fokus ovako tradicionalnih i radionica i tehnika i uopšte tradicionalnog zanatstva je sigurno zanimljiva u ovom trenutku. Meni je vrlo interesantna vuna kao vajerski materijal, a izuzetno je malo korišćena, zato što ona ima tu neku formu koja može biti vrlo rastresita i lagana, a sa druge strane može da se dovede do nekih masa koje su vrlo vajarske. Tako da meni lično je vuna vrlo interesantna kao vajarski materijal. Ova izložba, odnosno radovi sa prethodne dve kolonije, kao i film, prikazan je preksinoć u Muzeju Hercegovine u Trebinju i izložba je postavljena tamo. 10. jula će biti ista ova izložba, pojačana radovima od ove godine, bit će predstavljena u Jablanici, u Muzeju Bitka na Neretvi za ranjenike, sa kojima imamo kulturnu i međunarodnu saradnju, tako da ova izložba znači nastavlja svoj put. Međunarodnu koloniju Paleo Dizajn organizovala je javna ustanova Muzeja i galerije Nikšić, a pomogli su Ministarstvo kulture i Narodni muzej Crne Gore.